Glava 26. A Job odgovori i reče: Kako si pomogao slabome, kako si izbavio ruku nejaku, kako si svjetovao onoga koji je bez mudrosti i pokazao razum izobila. Kome si govorio te riječi i čiji je duh izašao iz tebe? I mrtve stvari stvorene su pod vodama i stanovnici njihovi. Otkriven je pakao pred njim, niti ima pokrivača pogibli. On je razastro sjever nad prazninom i zemlju objesio ninačem. Zavezuje vode u oblacima svojim i ne prodire se oblak pod njima. Drži prijesto svoj, razapinje oblak svoj nad njim. Među je postavio oko vode, dokle ne bude kraj svjetlosti i mraku. Stupovi nebeski tresu se i drkću od prijetnje njegove. Silom je svojom pocijepao more i razumom svojim razbio bjesnilo njegovo. Duhom je svojim ukrasio nebesa i ruka je njegova stvorila prugu zmiju. Gle, to su dijelovi putova njegovih, ali kako je mali dio što čusmo o njemu i ko će razumjeti grom sile njegove.